je znao da ćemo pobijediti. Njih to nije previše zanimalo. Njima je bilo vruće, a njemu svejedno. On se napio poslije utakmice, a on je zabio gol i prije. Oni su došli iz Engleske. Cure u crveno-bijelom, a dečki u plavom. Žalost, nemamo navijačke rekvizite. Dobro, šta se nudi? Izbacite uljeza. To je akcija MUP-a u vezi vraćanja ilegalnog oružja, znači da građani mogu, koliko posjeduju ilegalno oružje, mogu uvijek vratiti na najbližoj policijskoj postaji bez sankcija. Paljeni Isus i Marija, tako piva šokadija. Paljeni Isus i Marija, tako piva šokadija. Veselo, veselo, aj veselo. Policija je uspješno zaključila akciju Manje oružja, manje tragedija, a večernji kafe se naoružao dobrim raspoloženjem. Okreni na pola posla. Dečki i cure, vidite kako naši nogometaši su raspravili Njemačku, a mi navijači u večernjem kafeu svojom publikom sve smo rasturili. Dođite nam na Poljsku, ponedjeljak u 6! Pusti da te vodi navijača pjesma, kao vjetar neka nosi nas do prvog mjesta. Tako brzo kao što nas spaja autocesta, ili ljubav koju noću skupa brat i sestra.